svi zajedno otvorili Pelješki most, najvažniji infrastrukturni, strateški, državni, svehrvatski i nadstranački projekt koji je spojio državni teritorij. Ponosni smo na to postignuće. Drago nam je da se realizirao na ovako spektakularan arhitektonski, građevinski i provedbeni način. Omogućit će, siguran sam, i brži put prema jugu Dubrovačko-neretvanske županije, prema Dubrovniku, omogućiti bolje turističke rezultate, bržu opskrbu tijekom turističke sezone, a inače, a u konačnici riječ je i o velikom političkom projektu koji je uloženo zaista puno truda, zadnjih otprilike 25 godina, a drago mi je da smo mi imali i snage, i odlučnosti, i znanja, i odvažnosti da se taj projekt realizira. Zahvaljujem i gospodinu Dolenčiću na sjajnoj režiji jučerašnje svečanosti. Mislim da je program u pogledu najbitnijih segmenata identiteta i kulture upravo tog kraja Hrvatske jučer bio vidljiv svima i putem, naravno, medija, televizije osobito, televizije Ja osobito, ali i svim onima koji su jučer bili u Komarni i naravno svim onima koji su bili u vijesti.